Koprivnica je uz bogat program koji je potrajao nekoliko dana proslavila svoj 659. rođendan. Središnji događaj proslave Dana grada bila je svečana sjednica gradskog vijeća na kojoj su se okupili mnogi uvaženi gosti poput ministra poduzetništva i obrta Gordana Marasa, ministrice graditeljstva i prostornog uređenja Anke Mrak-Taritaš i predsjednika Hrvatskog sabora Josipa Leke. U svom se govoru gradonačelnica Koprivnice Vesna Želježnjak osvrnula na važne teme koje su u posljednjih godinu dana predstavljale izazov kako za gradsku upravu, tako i za same građane. Koprivnica je dobila svoje javno sveučilište, riješeni su odnosi sa Regionalnim centrom za gospodarenje otpadom Piškornica, a ulagalo se u održivi promet, infrastrukturu, poduzetništvo i socijalne usluge. Sveučilište Sjever je prije ljeta postalo 8. javno sveučilište u zemlji, dok su naši gospodarstvenici i obrtnici u posljednjih godinu dana zabilježili najbolje rezultate od 2008. godine. To su činjenice koje mi daju za pravo da kažem kako nam je ova godina bila značajna. U posljednjih smo godinu dana predano radili kako bi Koprivničanke i Koprivničanci što ugodnije i kvalitetnije živjeli u našoj Koprivnici. Kako i priliči u ovoj godini velikog obrazovnog iskoraka, najprije nekoliko rečenica o obrazovanju u našem sveučilištu, našim školama, vrtićima, kako smo krenuli s utemeljenjem jezgre visokoškolskog obrazovanja iz kojeg je nastalo današnje sveučilište Sjever, htjeli smo našem gradu i cijeloj regiji dodati snažan zamašnjak gospodarskog razvoja, ali i razvoja društva u cjelini. Našim smo studentima i profesorima izgradili i opremili moderne i sadržajne prostore. Osobito sam ponosna i sretna na iznimno veliki interes za upis na naš Sjever. To je najbolja potvrda koliko smo bili u pravu kada smo tvrdili da je razvoj visokog obrazovanja i razvijanje sveučilišnih grada jedan od preduvjeta za rast, razvoj i zapošljavanje, jednostavno rečeno, za sigurnu budućnost ovoga grada i ove regije. Kao grad koji gleda u budućnost, sa zanimanjem ćemo pratiti i sudjelovati u poticanju razvoja našeg sveučilišta, potičući one projekte i programe koji puno znače za naše gospodarstvo i za grad u cjelini. Vesele me i brojni studenti koji dolaze iz drugih krajeva naše zemlje, ali i sve više izvan nje. Moramo im biti vrijedni i dobri domaćini, jer će oni sutra biti ambasadori našeg grada i našeg gospodarstva. I u ovoj godini osigurali smo uvjete za kvalitetno izvođenje nastave u svim našim osnovnim školama. Radimo na projektu javno-privatnog partnerstva Koprivnica škole, kojima ćemo dodatno poboljšati kvalitetu školovanja u postojećim školama, te izgraditi novu osnovnu školu Podolice. Svjesni teške situacije učenicima, studentima i njihovim roditeljima pomažemo na razne načine. Tako smo ove godine povećali iznos mjesečne stipendije za studente, nastavili provoditi projekt sufinanciranja udžbenika, a svim smo osnovnoškolcima 9. godinu za redom osigurali besplatne bilježnice. Tu ćemo praksu nastaviti u narednim godinama. Briga o potrebama naših najmlađih sugrađana na samom je vrhu naših prioriteta. S ponosom ističem kako su sva djeca pronašla svoje mjesto u vrtiću, a ove godine za male Koprivničanke i Koprivničance brinu i profesionalne dadilje. Ove smo godine kroz projekt Odrastanje u jednakosti osigurali pomoćnike u nastavi za djecu u poteškoćama u razvoju i tako pridonijeli njihovoj lakšoj uključenosti u nastavni proces. Proveli smo i program radionica s roditeljima djece s teškoćama u razvoju Rastimo zajedno plus. Nakon niza godina truda i zalaganja, ove smo godine zajedno s gradskim komunalnim poduzećem Komunalac uspješno završili pregovore oko odlagališta otpada Piškornica i tako zaštitili interese Koprivničanaca koji su godinama ulagali u sanaciju tog odlagališta. Ovim smo dogovorom za naše sugrađane osigurali i nižu cijenu odvoza otpada. Ove godine usvojena je strategija grada Koprivnice za razdoblje od 2015. do 2020.
Izrada strategije započela je u trenucima kada smo tražili načine proširenja nastavka svojih razvojnih projekata. Koprivnica u strategiji zamišljena kao mali grad visoke kvalitete života koji može zadovoljiti sve potrebe svojih građana i omogućiti im da doprinesu održivom i kvalitetnom razvoju grada. Glavni ciljevi strategije su između ostalog stvaranje poticajnog poslovnog okruženja za gospodarsku uspješnost malog i srednjeg poduzetništva te pokretanje inovativnog poduzetništva. Kako bismo poduzetnike i obrtnike privukli u što većem broju, olakšali im poslovanje, pripremili smo razne poticaje i olakšice te se uključili u nekoliko državnih programa kojima se stvaraju bolji i lakši uvjeti poslovanja. Ponosna sam što se u poduzetničkim zonama otvaraju nova radna mjesta i što poduzetnici šire svoje poslovanje i započinju nova. Naš koprivnički poduzetnik postaje premalen za ono što treba našem gradu, te stoga se priprema projekat za izgradnju novog inkubatora kreativnih industrija na području kampusa, a u njemu će se moći smjestiti 45 novih poduzetnika. Razvoj Koprivnice usmjeren je prema konceptu pametnog grada, što se očituje i u najavljenim projektima za razdoblje 2015-2020. Poseban značaj daje se održivom razvoju. Novo lice Koprivnice osvojilo je brojne nagrade, a posljednja u nizu bila je prestižna svjetska nagrada Energy Global Award. Prvi zeleni kvart i dalje se širi, te će uskoro biti završena prva šparna kuća, a pripremamo se i za zgradnju nove četvrte šparne hiže. Očuvanje prirode i čovjekova okoliša temelje su ljudske vrijednosti. Projekti elektromobilnosti koje provodimo u našem gradu samo su dio napora koji ulažemo u očuvanju prirode i okoliša. Ponosni smo što je grad Koprivnica godinama predvodnik u primjeni novih smjerova i tehnologija na području održive urbane mobilnosti. Prijevoz električnim minibusevima trenutno je u testnoj fazi, a u planu je prilagodba linije potrebama putnika. U razvoju prometa nastojimo se držati intermobilnosti, te nam je želja integrirati postojeći sustav Bicko s novim autobusnim linijama. Javni prijevoz rijetkost je u gradovima slične veličine, a Koprivnica s uvođenjem električnih autobusima svakako prednjači u domeni održivog javnog prijevoza u hrvatskim gradovima. Izuzetna nam je važna sigurnost građana u prometu, stoga vodimo mnogo brige o stanju naše prometnice i ulica. Tijekom godine intenzivno smo radili na dugotrajnoj pripremi zahtjevne dokumentacije za obnovu nekoliko gradskih ulica, a upravo su nam u tijeku radovi u Esterovoj ulici u strogom središtu grada. Zahvaljujući suradnji s Hrvatskim vodama, saniran je nasip potok Koprivnica, te sam uvjerena da više nećemo gledati slike poplava na gradskim prometnicama i naseljima, a što je bio donedavni slučaj. Razvoj potencijala i uključivanje svih socijalnih skupina u javni život grada od iznimne nam je važnosti. Iznimno mi je drago što su brojne organizacije civilnog društva i ove godine bile aktivne, te u svojim radom pridonosile uključivanju svih društvenih skupina u javni život našeg grada. Mnogo ih je sudjelovalo u manifestacijama, aktivnostima i projektima koje provodi grad, te su time pridonijeli njihovoj realizaciji. Na čemu im se posebno zahvaljujem. Ističem i uspješnu suradnju s udrugama osoba s invaliditetom, te udrugama koje pridonosi kvaliteti života starijih osoba. Grad Koprivnica svakako će i dalje podupirati rad udruga koje pridonose javnom interesu i tako nadopunjuju funkciju gradske uprave. Koprivnica je među prvim gradovima u zemlji podržala poreznu reformu kojom građanima povećavamo plaće i nismo teret reforme ni jednom obliku prebacili na građane. Jedan smo od rijetkih gradova koje nemaju prirez jer se gradska uprava odgovorno odnosi prema svojim resursima s manirom pravog podravskog domaćina. U teškim vremenima za svoje građane smanjili smo i cijenu vode. Među prvima se priključili vladinom programu otpisa dugova socijalno najugroženijih građana. Grad Koprivnica odavno je poznat diljem Lijepe naše kao grad sporta.
Stoga smo iznimno ponosni na brojne naše sportske klubove koji su u proteklih godinu dana ostvarili zapažene rezultate na brojnim državnim i međunarodnim natjecanjima te tako doprinosili promicanju našeg grada i zdravog načina života. Drago mi je i da sam gradonačelnica grada u kojem je započeta najveća ovogodišnja investicija u Hrvatskoj, ona Podravkina, u proširenje proizvodnih kapaciteta Belupa. Dokapitalizacija Podravke, kao i nova akvizicija Koprivnicu, su opet vratile u epicentar gospodarskih zbivanja u Hrvatskoj, ali izvan Lijepe naše. Vesele me i završne pripreme za izgradnju pedijatrije, kao i skori očekivani početak radova na izgradnji ili dogradnji novih osnovnih i srednjih škola u našem gradu kroz javno-privatno partnerstvo. Do narednog rođendana očekuje se puni zamah radova na rekonstrukciji željezničke pruge i gradnja drugog kolosijeka, čime će se prometna povezanost Koprivnice s ostatkom zemlje značajno poboljšati. Naravno, sljedeći očekivani korak je dovršetak kraka brze ceste do naše Koprivnice, što će biti veliki poticaj za razvoj našeg grada, ali cijelog ovog kraja. Ovom prilikom želim zahvaliti svima vama na doprinosu koji dajete da bi naša Koprivnica postala još bolja, ugodnija, ljepša i kvalitetnija za život svih nas. Sve vas pozivam da i dalje zajedno stvaramo grad, po mjeri svakog čovjeka, grad u kojem svatko želi živjeti. Živjela nam naša Koprivnica. Koprivnica je ljepša nego što sam ja mislio. Urednija je, radišnija je, kulturnija je, perspektivnija je, što je moje zadovoljstvo. Jer kao predsjednik Hrvatskog sabora u ovom mandatu sam bio na mnogim sličnim proslavama. Koprivnica je predvodnik u Hrvatskoj. Naravno, Koprivnica nije nastala ni u jednoj godini, ni u jednom mandatu, pa čak ni u jednom stoljeću. Više stoljeća i više ljudi je stvaralo Koprivnicu. Niste posustali ni u krizi. Omogućili ste da grad raste, da gospodarstvo u gradu raste, da se otvaraju radna mjesta i da vaš grad bude ugodno mjesto za život. Zato ste najzaslužniji vi, građanke i građani Koprivnice, koji svakoga dana doprinosite svome gradu u svakom smislu, društvenom ili gospodarskom. Moram priznati da je malo gradova u Hrvatskoj u kojima se osjećam kao doma, a Koprivnica jest jedan od tih gradova, pogotovo u vrijeme renesansnog festivala kojeg posjećujem svake godine. A za to ste opet najzaslužniji vi. Da parafraziram, grad to ste vi, grad su njegovi ljudi. Uzvanicima je prikazani film o najvažnijim postignućima gradske uprave u proteklih godinu dana, a dodijeljena su i javna priznanja zaslužnim pojedincima i organizacijama. Plakete grada Koprivnice pripale su Nenadu Marincu, Katarini Budaj, Društvu multiple skleroze Koprivničko-križevačke županije i rukometnom klubu Koprivnica Hangar 18. Medalje grada dobili su Zdravko Jurjević, Hrvoje Petrić te dobrovoljni darivatelji krvi, Ivan Erničić, Dragutin Landek, Željko Ivačić, Željko Balaško, Josip Herceg, Josip Kralj i Dražen Buhanec. Povodom Dana grada predstavljeno je 12. izdanje gradskog informativnog biltena Koprivničkog godišnjaka, koji je ove godine izdana 116 stranica i u 12.000 primjeraka.